I tu je Jaki Irović kao trener prihvatio odgovornost na sebe. Jer to se ne može njega amnestirati u svemu tome. On je taj koji vodi tu grupu. I da ta cijela momča tako izgleda. I to njemu svaka čast. On je rekao da staje svoje mjesto, da će razmisliti što i kako dalje. Jer definitivno, opet ponavljam, ta momčad vrijedi puno više od onoga. Ono što je on rekao prije utakmice, mislim, to za mene ne mogu reći, to je njegova izjava, njegovo mišljenje. Da Dinamo može dobiti utakmicu na Kosovu, u Prištini protiv Balkanija, samo fanatizmom. Dinamo ide igrati u Balkani, momčad Kosovsku, ne pocijenjem kosovsku momčad. Ali govorimo o fanatizmu. Ako mi govorimo o fanatizmu, to znači da se svi igrači moraju bacati na glavu da bi mi pobjedili Balkan. A možda on zna nešto o slačionci što mi ne znamo? Ja ne znam, ali to nije. Dinamo ide u Balkan, nema tu fanatizma. Dinamo dolazi kao klub sa gardom pobjednika.